Vi možete govoriti i držati nam lekcije ovdje o svemu, ali niste vjerodostojan pripadnik srpske nacionalne manjine jer ih zloupotrebljavate u pojedinim slučajevima. U pojedinim slučajevima i kad govorite o pijetetu, onda budite dosljedni. Molim vas lijepo. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Milorad Pupovac. Ovdje je na ovoj strani u prošlom mandatu sjedio jedan kolega zastupnik, predstavnik jedne poštovane manjinske zajednice i brojnih drugih manjina, prije kolege Kajtazija. Tada je on jednom drugom čovjeku rekao, ti si za mene zelen, a ja ga neću citirati, ali ću ga parafrazirati. Vi ste ustrajan govornik, kolega Buriću, ali vi ste doista zeleni. U ovim stvarima i u brojnim drugim stvarima. Da niste zeleni, onda biste znali da kod mene S znači socijalizam. Da. Da. A što se tiče U, ne znači ni više ni manje nego onoga što je uvijek bio. A to je ustaštvo. Za koje jasno znam u kakvom je sukobu sa hrvatstvom. I koliko je donijelo hrvatstvu, koliko je oduzelo hrvatstvu i koliko mu danas oduzima sa svojim prisustvom u Hrvatskoj. A vas neću podsjećati na potrebu da bi to trebala biti vaša zadaća da se pobrinete za to. I da je to mnogo veći problem nego li ova ćirilična sitnež što je ostala u Hrvatskoj. A što se tiče Srba u Hrvatskoj, hvala Bogu da se našao netko iz HDZ-a da mi drži lekciju o tome da se malo bavim Srbima. Da ste ostavili malo više prostora za bavljanje Srbima i da ne vodite ovakvu kampanju kakvu vodite, sigurno bi bilo mnogo više prostora za obilazak svih sela koje nemaju struje, a koje su ostala i iz vremena kad je HDZ bio na vlasti. Hvala lijepa.